Znači ovoga zaključka koji je predložio klub Možemo, dakle, razlog zašto smo ga odbili nije taj da ćemo sutra ići u privatizaciju HEP-a, nego zato što sam ja javno danas rekao na pitanje gospođe Benčić da li ćemo privatizirati HEP, ja sam rekao da nećemo. To često govorim, to znaju kolege i kolegice na Vladi, da u ovakvim globalnim okolnostima kriza ići u privatizaciju jedne od dvije najveće hrvatske energetske kompanije, a to su HEP i INA, bi bilo sve samo ne mudro i pametno i to se neće dogoditi. Kako sam ja već kao predsjednik Vlade odmah rekao da se to neće dogoditi, možda nije bilo nužno odmah da se to potvrdi na papiru i da se tu na neki način... Pa dobro, ja mislim da ipak, bez obzira na razlike, nismo sad više da se ne poznamo. Ako to kažemo da se to neće dogoditi, niti je to iko pokretao tu inicijativu bilo kakvim razgovorima i mislim da to svako ko se bavi i politikom i gospodarstvom i energetikom će podržati ovo što ja govorim. A to ako baš si ne vjerujemo, valjda ćemo nakon 4-5 mandata biti u poziciji da se vjerujemo. Kako vi zamišljate ili kako priželjkujete da izgleda ta suradnja, taj dijalog s opravom, u smislu možda nekih sastanaka, redovne? Pa normalno, povremeno, nećemo baš redovne, ali povremene konzultacije mislim da nisu loše. To je nešto što je, recimo to tako, u parlamentarnim demokracijama uobičajeno. Mi smo imali takvih par situacija. Sve se na kraju uvijek stvaralo na to ko će prvi otrčati medijima reći što je bilo. To onda nije to. Ako se koriste ti susreti za to da se sad neko pohvali, ja sam rekao njima ovo ili ono, ili oni misle ovo ili ono, to nije to. Razviti jednu vrstu privilegiranog dijaloga o nekada važnim i bitnim temama za hrvatsko društvo, politiku, gospodarstvo, demokraciju je korisno. Ako će biti volje za dijalog, mi smo tu, ako neće biti... Koje su vam teme bitne za da imate dijalog s oporom? Sve teme mogu biti. Mi smo imali toliko kriza u proteklim godinama da nekada i događaji sami od sebe nameću taj razgovor. Ako imate COVID, ako imate posljedice ruske agresije na Ukrajinu, energetsku krizu, politika državnog intervencionizma nije baš... Prva po redu kada je riječ o političkoj filozofiji HDZ-a. Dakle, mi smo stranka koja ima tri, i politička obitelj Pučana, ima tri temeljne točke. Prva je odgovornost pojedinca, druga je sloboda poduzetnika i treća je socijalno-tržišno gospodarstvo. I to znači što manje država. Mi smo imali okolnosti da smo morali često posezati za mjerama koje su bile u koncepcijskoj suprotnosti s onim za što se mi zalažemo, ali druge nije bilo. I zato su ovi naši mandati i prvi i drugi bili obilježeni metodologijom rada koja zahtjeva razumijevanje i konzultacije većeg broja aktera. To se događalo, ne što smo mi to htjeli, nego što su okolnosti to nalagali. I dobro da smo to činili. Kohabitacija s Vatrčakom se nastavlja bez obzira sad na ovu kooperativnost oko procedure. Kooperativnost oko procedure, to je tako zove. A dobro, kako je to išlo? A što drugo? Mogu se zatezati, mislim. Pa nije, ne, nije, tu su stvari sasvim jasne, niti bi ja išao po mandat bez 76 potpisa najmanje, niti bi ga vjerojatno bilo kome, ne samo meni, Milanović dao. Dakle, tu su stvari jasne, ja sam do sada dva puta išao na isti način, sad smo išli ponovno istom metodologijom i tu je stvar jasna. Dakle, tu što se mene tiče, dok nismo došli u trenutak da imamo 76 potpisa, ne bi ni tražili sastanak. Kad smo im skupili, onda smo sastanak tražili i stvar se riješila odmah. Dakle, mi smo skupili taj dan, nazvali gore i došli ujutro na sastanak i riješili. To je to. A što se tiče ovog općega procesa kojeg ja nazivam, ne samo ja, nego iole svatko ko ima dvije čiste, a to je da je kršio Ustav na način koji ne može ostati bez posljedica. Dakle, nećemo se sad praviti nevješti kao da je to bilo prije 150 godina, gdje je negdje u nekoj arhivi, niko to ne zna, to je bilo praktično. Sad, jučer, dogodilo se nešto gdje nam je proces izbora za Hrvatski sabor bio na rubu regularnosti, predsjednik potpuno izašao iz svoje pozicije, uključio se aktivno u kampanju jedne stranke i sa svojim tim koalicijskim partnerima, aktivno napadao druge političke stranke, to jest nas kao vladu i one koji su konačno se dobili izbore, i figurirao kao njihov neformalni kandidat za premijera. Dakle, on je u političkom smislu teško poražen. Ako je već to napravio, onda je normalno da snosi i političke konzekvence tako teškog poraza, a vjerujem da će to
uslijediti i u samom SDP-u. Dakle, od današnjeg dana sada su bitni interni procesi onih koji su izbore izgubili, a ne oni koji su izbore dobili.